Budi radostan. Budi duhovan. Budi duhovit. Jer utorkom u 20 sati vi slušate duhovno duhovite večeri. Hvala Isus i Marija svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija. Evo mi započinjemo još jednu emisiju Duhovno duhovite večeri. Ovih dana, evo, proslavili smo zapravo juče blagdan svih svetih. Danas se spominjemo dušnog dana naših pokojnih, na poseban način se sjećamo. Dragi slušatelji, nije li ovo prigoda itekako dobra da razmislimo o smislu i postojanju našeg života? Kada razmišljamo o svetosti, često mislimo da je to neki luksuz samo za one koji su hrabri, koji mogu, a mi kao da smo se u ovom svijetu u kojem živimo pomalo udaljili od svetosti. Zašto to govorim? Jednostavno, lako nam je znati već danas kojim putem idemo. Idemo li prema svetosti ili prema paklu. Ono što mnogi ne žele čuti uopće, da možemo završiti u paklu. Kad pakao nastaje u našoj duši, upravo o tome želim govoriti večeras. Jučer u evanđeljima slušali smo baš gdje Isus spominje sva blaženstva. Ono što je najvažnije jedno od tih blaženstava jest ko će Boga gledati. Pa jedno od tih blaženstava kaže, svi oni koji imaju čisto srce, Boga će vidjeti. Evo nam, braćo i sestre, odgovora što zapravo mi danas živimo. Ako živimo u svijetu gdje mnogi katolici uopće ne čuju, ne doživljavaju Boga. Ako živimo u vremenu gdje mnogi katolici napuštaju crkvu, jer kaže da u njoj ne vide ništa drugo osim institucije, osim grijeha. Pitam se, ako je Bog ljubav i ako je središte njegovoga obitavanja upravo ljudsko srce, da li ga zaista vidimo svojim duhovnim očima? Vidite, braćo i sestre, koliko je srce naše ključno da bi već danas iskusili raj ili pakao. Kada mi imamo čisto srce, onda smo kadri zapravo Boga doživjeti kroz molitvu, kroz osobni susret, kroz sakramente. I onda mi nije logično kada neko kaže da je vjernik, da je Kristov, a onda kaže da mu je duhovni život ravan, da je dosadan, da nema nikakve kušnje, turbulencije, da nema nikakva duhovna iskustva. E onda se ja pitam, gdje ti je, brate, sestro, tvoje srce? Ako mi svojim srcem ne vidimo, znači da smo duhovno slijepi, da smo mrtvi. Evo vidite zašto se trebamo večeras svi zapitati kada razmišljamo o svetosti, a svi smo na nju pozvani i Gospodin nam to jedino želi, da budemo sveti, da budemo jednoga tamo dana gdje su i ostali sveci zajedno sa njegovim sinom. Međutim, sad ću vam reći, svaki puta kada puštamo grijeh u svoj život, da li svjesno ili nesvjesno, mi duhovno postajemo slijepi. Evo zašto je Gospodinu jako važno da imamo čisto srce. Jer svaki puta kada puštamo grijeh u svoje srce, mi nismo kadri Boga doživjeti. O tome nam svjedoči bezbroj citata u Svetome pismu, o tome nam govore i mnogi sveci, a večeras ću spomenuti samo jednu sveticu, Tereziju Avilsku. Ona je jedno vrijeme kao redovnica živjela u samostanu i počela je biti nezadovoljna svojim duhovnim životom. Evo i pitanje i meni i tebi. Jesi li zadovoljan svojim duhovnim životom? I ona je osjećala da na tom duhovnom putu posvećenja uopće se ne razvija, ne raste. Vi znate, dragi vjernici, da postoje različite duhovne etape duhovnog rasta. Nažalost, mnogi su možda na početku i tu ostaju da uopće ne postoje u njihovom životu nikakve duhovne etape. I sama Terezija Avilska je o tome razmišljala i nećete vjerovati do kojeg je zaključka došla kada je shvatila zašto zapravo duhovno ne napreduje, zašto duhovno ne raste. Ona i sama kaže da je najveći problem njezinog duhovnog napretka i rasta jest neprihvaćanje, neshvaćanje zapravo ozbiljno lakih grijeha. Nju su zapravo njezini mali grijesi, ajmo reći, usporavali u tom duhovnome rastu. Vidite da ona i sama kaže koliko je naišla na problem kod malih grijeha koji su je zapravo blokirali u duhovnom rastu,
ali sama kaže da tome su doprinijeli dosta i liberalni svećenici. Zašto? Zato što kaže da svaki put kad bi ispovjedala male grijehe, oni bi rekli da to nije grijeh, a kad bi ispovjedala velike i teške grijehe, onda bi joj rekli da su to mali grijesi. I danas, braćo i sestre, đavo je pobjedio u jednom, a to je da je uvjerio današnjeg čovjeka da đavo ne postoji, da ne postoji grijeh, da ne postoji Sotona i zato uspješno zavodi mnoge duše. Zato imamo takve vjernike, imamo takve nas pastire koji smo možda završili i stali na jednoj duhovnoj etapi ne tražeći i ne imajući želju uopće za duhovnim rastom, za svetošću. Kada pogledamo samo i današnji svijet i svakoga od nas i kako živimo, ne samo da smo postali hladni, mi se više toliko ne borimo ni protiv teških grijeha, a kamoli protiv onih malih. Dokle god grijeh obiluje u mom i u tvom srcu, mogu ti reći da ja i ti živimo pakao ovdje na zemlji. Mnogi od vas vjernika možda i dan danas misli da pakao i raj zamišlja kao neke sobice, neke prostorije. Kada umremo jednoga dana, da će neko ići u ovu, neko u onu prostoriju. Međutim, duhovna stvarnost je nešto sasvim drugačije. Zato te potičem večeras i želim ti objasniti, draga sestro, dragi brate, da raj počinje onda kada imamo živi odnos sa Gospodinom. Kada Bog živi u mom i u tvom srcu, onda smo ja i ti kadri njega vidjeti, doživjeti. Evo zašto blaženstva iziskuju da imamo čisto srce. Kada imamo čisto srce, mi već sada živimo početak tog raja ovdje na zemlji. Znači, kada umiremo, ne idemo u nikakve prostorije, nego je to stanje koje samo prelazimo u još jedno intenzivnije stanje ljubavi zajedništva s Bogom. Međutim, ukoliko neko ustraje u teškome grijehu i u manjim grijesima, svejedno, svakako možemo si postaviti i dati odgovor da ta osoba živi ovdje pakao. Koliki ljudi kažu da su vjernici, ali ustrajno žive u grijehu? Koliki se nazivaju da su Kristovi, ali ne odustaju od svoga grijeha, pogotovo nekoga kojega vole, kojega su ukorijenili, ili pogotovo one koje olako i rado mi opravdavamo jer su nam dragi, a svaki puta kada je grijeh gdje obiluje, tu nije Božja milost. Zašto to kažem? Neko bi možda rekao da se možda malo pretjerujem ili grub, međutim, ne kaže to fra Stjepan, nego uzmite i pogledajte samo što kaže Sveti Pavao. Pogledajte kako možemo svako od nas već danas ovdje na zemlji napraviti ispit savjesti da vidimo što ja to živim. Je li moj život ide na putu prema Isusu, zapravo da li rastem u svetosti ili živim pakao već sada. Ako Sveti Pavao kaže da plodovi Duha Svetog su ljubav, mir, strpljivost, blagost, dobrota, praštanje i sve drugo, ja već onda i danas sam započeo živjeti zapravo raj. Ako Sveti Pavao u nastavku kaže da plodovi tijela su mržnja, nepraštanje, bludnost, pijančenje, razuzdanost i svi drugi grijesi, što ja drugo živim nego pakao? Mnogi misle da će im se život, stanje njihovog duhovnog odnosa sa Bogom promijeniti onoga trenutka kada umru, pa kao valjda bi se Bog tada nešto trebao predomisliti i uvest nas u život vječni. Draga sestro, dragi brate, Bog je živa osoba. Zato cijeli ovaj nagovor želim ti reći da ono što živiš sada, to će ti i biti u vječnosti. I zato smrt nije umiranje, nikakvo nestajanje, nego prelaz u ono što sada živimo. Ako živiš blaženo, ako živiš u skladu s Božjim zakonima, ali zapravo ako ti intenzivno živiš zajedništvo s Bogom, onda ćeš to i nastaviti. Ukoliko se opiremo, odbacujemo Boga, prihvaćamo grijehe, a često se tako ponašamo, izvana smo kao objeljeli grobovi, a iznutra zaudaramo. Zaudaramo grijehom bludništva, nepraštanja, pijančenja, otimanja, ogovaranja i onda iščekujemo život vječni, iščekujemo raj. Zato ću vam samo postaviti jedno pitanje. Mi svi olako shvaćamo duhovni svijet. Kada kažemo svetost, svi bi je htjeli.
ali pitanje je koliko radimo na svojoj osobnoj svetosti. Na primjer, gledajte, danas razvili smo kult zdravlja. Današnji vjernici ne govore i olako ne prihvaćaju bolest. Kada pitaš nekoga kako si, počinje samo kukati, Bože, samo da je zdravlja. I smrt se olako ne spominje, izbjegavamo tu riječ, izbjegavamo djecu voditi na sprovode, izbjegavamo uopće o tome razmišljati, kao da još uvijek imamo vremena, a vrijeme nam itekako odmiče. Jer svaki trenutak mi više ne možemo vratiti. Svaki trenutak našeg života je jedna odsvirana nota za našu vječnost. E sad je pitanje koliko ko godina ima. I ovaj trenutak kojeg sada skupa provodimo, i on ide u vječnost. Međutim, pred Boga će unći samo ono što je čista ljubav, jer je Bog ljubav. Zato vam govorim, postavite si samo pitanje koliko smo u zajedništvu s Bogom na jednoj temi, a to je kada pričamo o smrti. Zašto se bojimo smrti? Kažemo da smo Isusovi, da smo ucijepljeni u njega, da je Isus pobjedio smrt, a kada spomenemo bolesničko pomazanje ili kada pomislimo na samu smrt, mi je izbjegavamo. Zato, braćo i sestre, to nam je isto pokazatelj da mi možda osobno u svojoj duhovnosti nismo nikada sreli, doživjeli osobno Boga. Jer ako sam ja u zajedništvu s Bogom, ja ga poznajem, ovi dana smo svi čeznuli da se nađemo s našim obiteljima kroz ovaj blagdan, da ih susretnemo, jer smo jedva čekali zato što se poznajemo, volimo ih. Kako onda to da smo mi vjernici na putu svetosti, kada se trebamo susresti s Bogom oči u oči, bježimo od smrti, ne želimo o njoj ni misliti? Evo, sve su to, draga braćo i sestre, pitanja koja nas mogu potaknuti večeras na ispravnost našega srca. Tamo gdje ti je srce, tamo je i tvoje blago. Mnogi će reći, pa ima vremena boriti se protiv grijeha, ima vremena posvetiti se, spasiti se, međutim, samo Gospodin zna koja je svrha našeg života i koliko ovdje na zemlji. Ono što mnogi zaboravljaju, da je svaki trenutak ovdje dragocjen, jer mi već ovdje na zemlji, rekao sam, iskusili smo možda već i sami pakao kroz grijeh. Ako vidite i druge svece, na primjer sveta Katarina Sijenska, ona i sama govori u svojim mističnim viđenjima o paklu. I što ona govori? Ako ljudi ozbiljno ne shvaćaju zapravo da postoji raj i pakao, da su to na kraju stvarne činjenice, može nam se dogoditi da iz nemara završimo na pogrešnom mjestu. Baš mi koji kažemo da smo vjernici. Zato Katarina Sijenska kaže u jednim od svojim mističnim iskustava, kada je Gospodin pokazao pakao, što su to najveće muke. Ona kaže da prva muka je da su bili lišeni gledanja Gospodina. Nisu ga mogli vidjeti. Znači, ne možemo zato kada umremo tražiti da vidimo Boga ako mi sada nismo unišli u njegovo zajedništvo. O tome nas uči katekizam Katoličke crkve, zapravo što je pakao. Pakao je biti odijeljen od Boga, ne gledati Boga licem u licem, biti u zajedništvu s njim. Ono što Katarina Sijenska i dalje govori, jedna od većih još muka za one duše koje su, ajmo reći, možda bile neodgovorne za spas svoje duše, koje mogu završiti u paklu, da je vidjela crv savjesti koji ih stalno grize kada vide da su lišeni Boga i razgovora s njime. I taj osjećaj onda kajanja koji ih razara. Treća stvar koju Katarina Sijenska naglašava da je vidjela kod duša u paklu, a to je da su mogle vidjeti i da su stalno gledale užasavajući prizor samog đavla. Vi znate, kao što je nama neke tajne o Bogu ovdje skrivene na zemlji, koje mi lagano i kroz molitvu, kroz sakramente otkrivamo o Bogu, tako su u stvarnosti o samom đavlu i o paklu. Zato Katarina Sijenska govori da mnoge duše, evo, jedna od tih patnji će vidjeti užas đavla, kao što će oni koji idu u raj vidjeti ljepotu Božju i zajedništvo svih svetaca oko Boga, one duše koje idu u pakao će vidjeti užas Sotone i đavla koji ih je zapravo prevario.
Ono što ona još govori, jednu od činjenica da je vidjela kod duša u paklu, a to je vječno izgaranje nematerijalnog ognja koji imaju. Da takvih nematerijalnih vatre ima puno i da ima različite oblike koliko postoji i naših osobnih grijeha. Zato kaže da će se škrtac u paklu zaodjenuti u smrad škrtosti i za svakoga grešnika i za svaki grijeh postoji taj nematerijalni oganj koji gori. Vidite koliko je strašno kada mi ozbiljno ne shvaćamo postojanost duhovnu, to jeste kada nemamo jaku čežnju za rajem, za svetošću, što se može dogoditi. Sveti Bernard govori da mnogi ne vjeruju u ove stvarnosti. Zašto? Zato što zbog manjka kontemplativnog načina življenja, zapravo mi nemamo vremena kontemplativno živjeti, ući u zajedništvo s Bogom i na taj način već sada u svome srcu početi gledati Boga i živjeti svetost. On kaže da još jedna stvar je da mi zapravo propuštamo zazivati i moliti Duha Svetoga koji nam ima moć oživjeti u nama ono što govori Sveto Pismo. A što govori Sveto Pismo? Pa sami Isus na više mjesta u Evanđelju govori o paklu. I Novi i Stari Zavjet, pa evo, sam Isus u Matejevom Evanđelju kaže 25. poglavlje 41. redak: odlazite od mene prokleti u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Na drugom mjestu u Ivanovom evanđelju 5. poglavlje kaže: dolazi čas kada će svi koji su u grobovima čuti njegov glas i izići će, koji su dobro činili na uskrsnuće života, a koji su radili zlo na uskrsnuće osude. Zato na sam Isus, evo, kroz evanđelja na više mjesta upozorava: borite se, kaže, da uđete na uska vrata, jer mnogi će, veli vam, tražiti da uđu, ali neće moći. Uđite na uska vrata, jer široka su vrata i prostran put koji vodi u propast i mnogi su koji njime idu. Svjedoci smo i danas da mnogi živimo relativizirajući našu vjeru. Relativiziramo nauk crkve, relativiziramo sakramente, relativiziramo pakao, đavla. Počinjemo filozofirati od naše vjere i raditi i praviti neku privatnu vjeru, što zapravo se moramo vratiti onome što naučava crkva, što naučava Sveto Pismo. Oduvijek nas crkva upozorava, ako odete u katekizam katoličke crkve, vidjet ćete, ako neko umre nepripravljen, zapravo ako umre sa teškim grijesima, da će izgubiti život vječni. Zamislite da se već od srednjeg vijeka taj nauk drži u katoličkoj crkvi. Da li mi to ozbiljno shvaćamo? Da ozbiljno shvaćamo, mislim da mnoge duše ne bi danas išle širokim i prostranim putem. Zanimljivo je da u Matejevom evanđelju 22. poglavlje 14. redak kaže Isus: doista mnogo je zvanih, ali malo je onih koji su izabrani. Dragi vjernici, dragi slušatelji, ovim nas putem pozivam svakoga od nas da shvatimo za ono što ćemo u budućnosti živjeti, gdje ćemo završiti ili biti, nije niko drugi kriv osim nas sami. Ono što ulažemo, što živimo, živjet ćemo i u budućnosti. Nemojmo dopustiti da izignoriramo Božju riječ. Znam da unutar i same katoličke crkve, među nama teolozima, postoje i danas različita tumačenja i đavla, i pakla, i raja, i da mnogi misle kako će se sve duše spasiti, kako neće niko završiti u paklu. S drugu stranu imamo svece koji vide pakla, kojima je Gospodin pokazao pakao gdje je prepun duša. Sam Isus upozorava: nemojte ići širokim putem. Svakome od nas postoji samo jedan autentičan dokaz kamo idemo, to je naše srce. Istina, teolozi, filozofi govore jedno, nauk se često mijenja, ali postoje stvari koje su nepromjenljive, a ja vjerujem Svetom Pismu. Jer ako Isus kaže da, kako sam kaže u Lukinom evanđelju, ostupite od mene svi zlotvori, ondje će biti plač i škrgut zuba.
Mislim da Isusu nije bilo do šale da nas upozorava na tolikim mjestima da pakao zaista postoji. Zato probudimo u nama želju za život vječni, za raj. Strašno je vidjeti kako ozbiljno ne shvaćamo poruke Božje, kako relativiziramo sve ono što zapravo je dobro za spas naše duše. Ono što se vraćam ponovo, citirao sam Tereziju Avilsku koja je sama govori da su je zapravo njezini mali grijesi bili zapreka u njezinom dubljem mističnom iskustvu Boga i napredovanju ovdje na zemlji, ali ona upozorava i na druge stvari. Na primjer, jedna od tih stvari je neizbjegavanje neposredne prigode za grijeh, jer to neizbjegavanje mjesta, ljudi, prigode za grijeh čini slabim našu odlučnost da se klonemo grijeha. Mi danas, evo, vidimo koliko grijeh je svudi oko nas, prisutan. Čak je nekada više zaraza nego ova koronavirus jer ubija mnoge duše. Ono što je jedno još od grijeha, em što ne želimo izbjegavati ta mjesta, mi još jednu stvar i grijeh činimo, a to je i sama ona kaže, oslanjamo se na sebe same. Ako želimo biti sveti, nismo mi oni koji sebe posvećujemo. Ako znamo da smo grešni i slabi, da smo skloni grijehu, trebamo se onda osloniti na Boga, ona koji je pobjedio grijeh, koji je kadar posvetiti i mene i tebe koji je posvetio tolike duše. Zato mnogi vjernici upadaju u zamku oholosti, misleći da će svojim samotrudem, bez zahvata Božjeg, njegove milosti i ljubavi, postati sveti. Da je to tako, život svetog Augustina nam svjedoči. Sveti Augustin je itekako upoznao istinu, čeznuo je, tražio je, htio je upoznati istinu. Međutim, što mu se dogodilo? Kada je upoznao kršćansku istinu, onda se u njemu rodila muka i tenzija. Tenzija za svetošću i Bogom i tenzija za grijehom u kojem je živio. Često je bio između toga razapet sve do trenutka svoga obraćenja, a taj trenutak svog obraćenja on i sam kaže da se desilo zahvaljujući milosti Božjoj. Da ga nije zahvatila milost Božja, ne bi se još uvijek opredijelio za istinu unatoč tome što je tražio. Koliko smo mi svjesni naše slabosti i grijeha, koliko samo slušamo o svetosti, a da li zaista vapimo Gospodinu da nam udijeli milost, da postanemo sveti, da se odreknemo grijeha, da zapravo očistimo srce od pakla u kojem možda osobno već danas živimo. Zato, dragi vjernici, evo i sam sveti Augustin je mučio se sa tim dok je tražio istinu, dok je našao Boga, pa čak prije nego što je našao Boga, zapao je među sljedbenike manihejaca. 10 godina je bio u tome. I što to znači? Znači da manihejski pokret je ovako naučavao da je Bog dobar, ali ne i svemoguć. Nekada imam osjećaj da i mnogi katolici danas žive manihejski pokret i to naučavanje i kažu ovako, da, postoji nešto dobro, postoji nešto lijepo, ima nešto iznad nas, ali onda kažu da je Bog svemoguć, onda bi on to promijenio, onda bi on to učinio ovako ili onako. Međutim, evo, sam sveti Augustin je poslije napisao kontra u odbranu katoličanstva i kršćanstva protiv njih, takav nauk, ali mi bi trebali shvatiti da je Bog svemoguć i da svojom milošću nam može udijeliti dar čistog srca, da ga možemo gledati i doživjeti. Zato ne smijemo nikada zaboraviti, misliti, moliti i računati na milost Božju zapravo koja nas i posvećuje. Zato sveta Katarina Sijenska, ona vidi nekako mistično među mnogim slikama koje je dobijala od Boga, pokazuje kako zapravo slika Isusa kao mosta između Boga i ljudi. Ona kaže u svojim knjigama, ispod mosta teku muke i nemirne vode, odnoseći ljudska bića u propast. Jedini put preko tih sotonskih voda je sam Isus Krist. Zato, dragi vjernici,
jedini put, istina i život je Isus Krist. Žalosno je da mogu ustvrditi kao svećenik da još uvijek ima onih ljudi koji kažu da su katolici, idu u crkvu, obnašaju nekakve vjerske rituale, a onda u nekom segmentu svog života kažu, ah, ako gore ima nešto. Što ako gore ima nešto? Ko je pravi vjernik, on zna točno što je to. Jedini put je Isus Krist preko kojega možemo preći ovom suznom dolinom i doći u život vječni. Ukoliko mi takvo srce imamo, ukoliko mi takvu vjeru imamo da mi ne znamo što je to gore i ako još uvijek imamo takvu infantilnu vjeru da mi zamišljamo raj i pakao kao sobice, mislim da je vrijeme da se pokajemo i iskreno obratimo. Dakle, vjera nije magija. Isus Krist točno kaže što je za one koji vrše Božje zakone, koji ga ljube i za one koji su zapravo više podložni sebi samima, svojim strastima i grijehu. U knjizi Otkrivenja Isus jasno kaže: kukavicama pak, nevjernima i okaljanima, ubojicama, bludnicima, vračarima, idolopokloncima i svim lažljivcima udio je u jezeru što gori ognjem i sumporom. Troje je druga smrt. Otkrivenje 21.8. To su opet riječi Svetoga pisma. Okej. Okay. Neko može misliti, ovaj svećenik je večeras izvukao hrpu citata o paklu, da nas ispripada. Nema veze, izostavimo njih, ajmo vidjeti koje plodove dajemo. Dajemo li plodove Duha Svetoga, jesmo li na putu svetosti ili plodove tijela. Okrenimo se u svoj vlastiti život, u svoje srce, okrenimo se u naše obitelji, u našu domovinu i bit će nam jasno koliko smo mi u zajedništvu s Bogom. Pa evo, neka svako sam sebi odgovori. Danas se spominjemo svih vjernih i mrtvih, naših dragih vjernih, pokojnika, naših članova obitelji, silnih dobrih ljudi koji su znali živjeti vjeru, očuvati i možda su danas sveti, a mi to ne znamo. Ono što mogu istaknuti kod njih jest jedno. Da naše generacije, naših predaka, bake, djedovi, pradjedovi i ostali, imali su jednu svetost što nama danas fali, a to je strahopoštovanje pred Bogom. Kod naših starih ljudi uvijek čujemo Bog me blagoslovio, Bog mi dao, Bog učinio. Gdje smo mi izgubili taj rječnik? Mi danas živimo ko pogani, nema razlike u našem rječniku. Mi isto kukamo o koronavirusu, mi isto kukamo za zdravlje, mi isto kukamo za posao. Znači, u našem rječniku nema optimizma i nade. Jesu li to reflektori naše svetosti? Ili mi odašiljemo nadu, radost, uskrsnuća budućeg života u ovome svijetu ili smo se suobličili sa njim da smo i sami ponekada i gori od onih koji ne idu u crkvu i ne kažu da su Kristovi? Neka nam Gospodin pomogne za to večeras da postanemo sveti. Ali sveti kako On želi, nekako mi želimo, nekako mi forsiramo ili nekako mi glumimo. Znate, žalosno je da ima i onih koji glume svetost, pa zbog toga možda evo i neke druge ljude sablazne i otjeraju od crkve i od Krista. Neka si svako, opet rekoh, preispita večeras da svetost nije nešto što je luksuz, nije nešto što se ne može dokučiti, nego svetost počinje u mom srcu. Sveti Maksimilijan Kolbe, to svim mladima govorim, kaže: posveti sebe i spasi što više duša. Ništa nije komplicirano, nego treba biti kao naši pokojni, imati strahopoštovanje pred Bogom. Malo se ponizi, postali smo toliko oholi, umišljeni, toliko se vrtimo oko sebe samih i zapravo imam osjećaj da pokušavamo sami sebe i spasiti i posvetiti. U duhovnosti je sve to jednostavnije. Treba se samo dopustiti, voljeti da nas Bog posveti, a ne da imamo tako okorjelo, grešno srce koje se ne odmiče od grijeha, jer što Isus kaže: ovaj me naraštaj usnama časti, a srce mu je daleko. Ja mislim da Gospodin ne želi takav naraštaj ni danas. Ne želi da su nam puna usta Boga, a srcem osuđujemo, kritiziramo, ogovaramo i ne znam koje sve grijehe. To je daleko od svetosti. Svetost su za mene osobe
koje konkretno pokazuju svojim dijelima, svojim životom, u svojoj obitelji, u svojoj zajednici, na svome poslu, gdje svjedoče Isusa koji je ponizan, koji prašta, koji ljubi, koji se daruje, koji potiče, koji je radostan, a ne svetost nekakva izopačena. To Gospodin ne želi ni od koga od nas. I molit ću večeras Gospodina za milost da nas oslobodi lažne svetosti i da zaista iskreno pogledamo sebi u oči. Gdje je moje srce? Jer tamo gdje ti je srce, tamo je i tvoje blago. Gdje li će te odvesti to tvoje srce, to si za to odgovoran ti. Sa svoju stranu Isus se dao raspeti na križ da bi ja i ti imali život vječni, da bi mogli biti sveti, a onda ostaje sve drugo na meni i na tebi. Dragi brate i sestro, kako kaže Sveto pismo, danas pred tebe stavljam život ili smrt. Danas pred tebe stavljam raj ili pakao. Nemojmo se opredjeljivati za život vječni zadnjeg trenutka kada postanemo stari, bolesni, već to trebamo živjeti svakodnevno. Jer ono što smo proživjeli više vratiti ne možemo, a jednog dana doći ćemo, kako kaže i ova pjesma, pred Boga gdje ćemo ga gledati oči u oči. Pitam se što ću reći kad se budemo gledali oči u oči. Jak i ti, što ću tada reći? Hoću li izdržati kad se budemo gledali oči u oči? Jak i ti, hoću li moći izdržati kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja i ti? Sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti, da si ti. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja i ti, sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti. Se budemo gledali oči u oči, ja i ti, kakav li ću onda biti, kakav će to biti susret kad se budemo gledali oči u oči, ja. Čovjek i njegov Bog, kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja i ti, sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja i ti, sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti.
Evo nas ponovo u studiju nakon ovoga nagovora o raju, paklu, osobnoj molitvi i blagoslovu Božijem. Ovaj trenutak kada bih želio čuti vas, zapravo što vi mislite o tome, ali naravno da bude ukratko. Slobodno nam se smijete javiti, nazvati i svakako čitam evo ovdje vaše i poruke na Facebooku, SMS poruke i nakane za molitvu. I večeras ćemo moliti Boga da nam da milost, evo da postanemo sveti. Evo, to mi je želja i Bogu je želja i nama je, a vi slobodno nam se smijete javiti na telefon i podijeliti sa nama ono što vi smatrate što je svetost, što je raj, što je pakao. Neki će reći, i to je danas istina, da mi svećenici najmanje govorimo o tome i da često možda izbjegavamo tu temu kao da nam je to nekakva škakljiva tema i kao da ćemo nekoga udaljiti. Međutim, ja mislim, ako mi podilazimo jedni drugima, ni Bog nam nije htio podilaziti, da nas to podilaženje i negovorenje istine može koštati života. Zato se nikada ne plašim govoriti istinu, jer sam Isus kaže da će nas istina osloboditi. Pa ko vjerovo, ko ne, može se i dalje opravdavati kako god želi. Idemo vidjeti ili imamo koga na liniji. Hvala Isus Marija. Halo. Hvala Isus. Hvala Isus i Marija. Navijek je. Pri telefonu Branka. Tema je krasna, ali velečasni, nema strahopoštovanja danas više. Ja sam već stara, ali sve ovo što danas mlado raste, nema tu više niko, ništa, niko se ničeg ne boji. Ja imam 75 godina, ja se Boga bojim. Da. A ovo danas nema, ne znam kud to vodi. Da, dobro, hvala vam na javljanju. Svakako tu želim reći da ne mislim na strah od Boga, da strepimo od njega, da će nas ubiti munjama, da će nas ne. Nego kad kažem strahopoštovanje, onda mislim na jedno poštovanje prema Bogu iz ljubavi. Pa želio bi to ispraviti da neko ne bi mislio da se Boga trebamo bojati, jer nekada postoji kod nekih ljudi da djecu plaše Bogom, Bog će te kazniti, što nije ispravno. Hvala Isus i Marija, halo. Hvala Isus i Marija, Snježana je. Lijep pozdrav Snježana, odakle nam se javljaš? Iz Neve, još da. Uvijek. A, super, super. Šta kažeš? Evo ovako, odlična je tema, isto bih potvrdila i nadam se da će to mnogi čuti i ja ću to baš dijeliti. Baš ću se potruditi da dijelim, da to dođe do svakog srca. Moje osobno imam svjedočanstvo. Ja sam bila obraćena, ja sam bila samo krštena. Mm-hmm. I na moji roditelji su samo, znači, mi slavimo Božić i Uskrs i važno da ima na stolu. Ja sam ta izgleda koju me Bog dao. Ja mislim da je moje put, da ja molim za obraćenje. Kako moje obitelji, tako braća i sestara. Mm-hmm. U životu se događaju stvari, znači, koje dolaze i bolesti, i kušnje. I znači to sve predajem dragom Bogu za obraćenje grešnika koji su krenuli, pa i mene same. I ja se uvijek smatram na jedan dio grešnika, jer uvijek imam i male i velike grijehe s kojima se borim. I zato isto i uvijek molim i ljude da mi pomognu. Kad mi neko kaže ti si dobro, nisam ja dobar, dobar je Bog, zato što On meni daje mogućnost da ja samo budem jednog dana s njima, ali svi zajedno. I meni je jako, mislim, ja sam živjela u velikoj i borim se sa tom velikom napasti, bludnosti. Od malena sam bila primorena i cijeli život. I onda kad se to vanjski, to prekida, kad stvarno se borim, onda me napada u snovima. Mislim da je to poznato ljudima. I mislim da biti sveta, ja čestim da budem sveta, ali ja ne mogu biti sveta ako ne dovedem i druge. Znači, svi koji su mi dani na putu. Mislim, to je moj smisao života. Dobro. I ja to svakom želim. Evo. Hvala ti. Hvala ti na ovom svjedočanstvu. Bog te blagoslovio ustrajno. Evo, i samo moli Gospodina na tom putu da ti da snage i milosti za posvećenje. Imam li još nekoga na liniji? Hvala Isus i Marija. Uvijeke. Kako ste? Sveta žena. Dobro sam, jako sam sretna za ovu emisiju
i prošla emisija sa onom djevojkom je bila predivna. Hvala. Snimam vaše molitve na diktafon. Aha. Na kraju, jer su predivne i onda kad mi je potrebno slušam. E, hvala. Da, i imam 61 godinu, dosta sam bolesna zadnje dvije godine, imam velike posljedice šećerne bolesti i sad se pojavljuje dekubitis. Uh-huh. Dosta sam zatvorena u kući zbog tih raznih višestrukih bolesti koje imam i ne mogu izlaziti vani puno. Tako da sam shvatila da je Bog dopustio da budem živim sama, nemam muža, preminuo je prije 10 godina i dva sina imam, oženjene su i tako. Uglavnom, već 30 godina, hvala vam što ste spomenuli ove svetice, imam knjigu Terezije Avilske Moj život i zamak duše. Poznate su mi te sobe i prva dva, tri puta sam progutala i od male Terezije i od Svetog Franje i od Svetog Agustina ispovijesti. Uh-huh. Uglavnom, ali sada Svetu Tereziju Avilsku znam otvoriti kao evanđelje. Uh-huh. Da pronađem neki odgovor u njenim iskustvima za neko svoje i stvarno, evo, vjerujte mi, živa je u nebu i to. Evo, hvala vam. U toj bolesti normalno počela sam puno razmišljati o smrti i ovaj, vidim da me Bog u ove dvije i pol godine koliko sam bolesna vodi putem stvarno svetosti. Vodi me putem duhovno, tijelo mi se raspada, a duhovno toliko me evo, ispunjava i toliko me poučava i da sam počela da prihvaćam križ kao znak Božje ljubavi za mene, jer ja bih vjerojatno završila u paklu, a kako sam prije živjela, a s puno grijeha, kako kaže i Gospođa, sve sam ispovjedila, krstila sam se kao odrasla jer moji roditelji nisu me krstili. U 33. godini života sam krštena uranjanjem u vodu. Evo, super, hvala vam. Da. Hvala vam što ste se javili. Ovo je jedno lijepo svjedočanstvo prihvaćanja zapravo svoje bolesti koje nam može biti sredstvo posvećenja. Hvala vam. Hvaljen Isusi Marija. Halo. Hvaljen Isusi Marija. Navike. Pa evo, slušam vas rado i svaki utorak osjeća se u vašem govoru jako prisustvo Duha Svetoga i svaka riječ je zaista za mene istinita i puna i s puno značaja. Htjela sam vas jedno pitanje. Može. Uz molitvu naravno za svu moju obitelj. Kako pristupati s ljudima koji, padao mi sad na pamet riječi, Bože oprosti im, ne znaju što čine, na kojima se zaista vidi da ne razumiju, da ne razumiju i prilikom razgovora dođe do svakakvih, opet Sveti Pavao kaže, klonite se ludih raspri, ne raspravljajte, nego na koji način objasnite ljudima, pogotovo ako vam je stalo do njihak sto bliske osobe i vidite da ne vide, da zaista ne razumiju, mogu one biti dobre osobe po naravi, ali ne razumiju sve to što ste sada vi, da, ispričali. Razumio sam pitanje, da. Evo, pokušat ću odgovoriti, hvala vam na pozivu. Dakle, zaista svima nama je teško gledati naše najdraže ljude koji odbacuju istinu, a znamo da možda odbacivanjem te istine, to jest Isusa Krista, može biti kobno za njihovu dušu. Ono što sigurno Isus nije želio da mi vodimo žestoke i žurne rasprave, nego da više svjedočimo svojim životom. Zato sam i rekao onu rečenicu, posveti sebe, spasi što više duša. Dakle, možemo spašavati druge ukoliko sami radimo na posvećenju i spasenju svoje duše, jer onda automatski utječemo na druge. Primjerom,
naravno strpljivošću i ljubavlju. Ono što uvijek možemo moliti za druge koji ne razumiju, upravo je taj milost dara Duha Svetoga. Moli za te osobe, neka Gospodin providi način da otvori njihova srca, njihove duhovne oči, da mogu shvatiti zapravo istinu. Jer znamo da Isus sam rekao u Svetom pismu i upozorio nas. Doći će vrijeme kada će ljudi nazivati ono što je zlo dobrim, a dobro zlim. Prema tome, vidimo da nas Isus na to upozorio i mi to živimo danas. Imamo situacije gdje nas ljudi uvjeravaju da nešto što nije dobro, što je možda teški grijeh, hoće nam ga podvaliti i uvjeriti nas da ga prihvatimo kao nešto dobro. A ono što nama ostaje jest da se molimo Gospodinu i milosti Duha Svetoga da mi prvo ne oslijepimo, da znamo to razlikovati, drugo čekati dobru prigodu, biti strpljivi s tim ljudima kad im možemo reći neku riječ, svjedočanstvo, primjer, da im možda evo malo približimo tu istinu. Na taj način nekako. Halo, hvaljen Isuse Marija. Hvaljen Isuse Marija. Navijeke. Malo stišajte radio prijamnik da ne odijekuje se. Zove iz Marije Bistrice. Pa evo velečasni da posvjedočimo ono kao što je malo prije ova gospođa rekla o strahu Samo budite Božemu. Kratki da možemo i druge pustiti. Može, može. Kao dijete uvijek sam slušala nemoj to i to, Bog će te kazniti. Bog će te kazniti za ovo, Bog će te kazniti za ono. I bila sam u Bogu strahu ko, kako kaže u narodu, ko vragu. I došlo je do moga obraćenja kada sam upoznala Boga kao ljubav. I sad trudim se koliko je sa moje strane najviše moguće i kad god padnem u kakvi manji i veći grijeh da idem odmah na ispovijed. Ali ima jedan problem. Imam jednu prijateljicu koja mi se non stop žali na svoju familiju i puno puta sam ju znala savjetovati, pomolit se s njome i sve, ali već mi zadnje vrijeme to ide, kako bi rekla, na živce, jer dođem u situaciju da joj u nekim situacijama čak podvlađujem. I onda shvatim da nisam dobro to napravila. Jednostavno ne znam kako bi joj rekla nemoj ogovarati, nemoj kritizirati. Dobro, razumijem. Daj se, moli se i to govorim, ali bez uspjeha. Dobro, hvala vam, evo da pustimo i druge. Dakle, naše uvijek da, što sam i rekao, budemo tu blizu, bez osuđivanja ikoga, kažemo istinu, ali postoje nekada ljudi koji ne žele promijeniti ništa, a jednostavno imaju potrebu uvijek za kukanjem, ramenom za plakanjem i koji ponekad, ja kažem iskreno, crpe naše vrijeme, energiju i popiše nam krv, a nikada ne žele promijeniti ništa. Imam ja u svom životu takvih hrpu koji bi mi stalno pričali svoje jadikovke i kada im daš savjet nikada te ne bi poslušali i onda mi je još najbolje oni vjernici koji kad počnu nabrajati da su obišli pola sela, pola biskupije kod svećenika istih, sa istim pitanjima, istim problemima, čuli od svih savjete i onda kaže, ajde da čujemo šta ćete mi još vi reći. Znači, samo nižemo savjete, zbrajamo ih, a ne želimo ništa primijeniti u životu. Dakle, nažalost, evo, ima i onih osoba koji si ne daju i ne dopuštaju pomoći, jer je valjda uživaju u svojoj boli. Hvala Isuse Marija. Halo. Hvala mi se, Marija, halo. Navijeke, čujemo se. Imam jedan problem isto sa sinom svojim. Kad me vidi da molim, onda jako me nekad vređa i kaže mi, dok recimo ja sam stara i bolesna sam, ja prihvaćam svoju bolest isto. I tako mora biti, sve dajem u Božje ruke. Da, dragi Bog odredi, neka vodi on. Da. Ali on se meni zna rugati, on je meni danas tako bol nanel na srce. Ja hoću s njim razgovarati, nikako ja, veličasni, ja nikako ne mogu s njim razgovarati. On u mene pogleda i kaže,
ti ne živiš u ovome svijetu, ti si zaluđena sa molitvama, ti nije to krunica, ti dok se ja neke pitam, ti ne znaš što nije moliti krunicu, ili ti znaš za popove kak se koji zove i svašta mi govori, ali inače duša je od čovjeka, sve mi pomogne, ali ne može vidjeti da ja molim. Dobro, evo, hvala vam što se javlja, razumio sam što mi govorite. Dakle, ja sam upravo govorio o onome što imamo u srcu, tako se i ponašamo. Više puta sam čuo da neko ne može podnijeti da drugi moli, da opsuje psovku, da baci križ, da ovo, da ono. Pitam se koji je to riječnik, koga govori, ko ne može podnijeti molitvu, znači znamo svi ko kojeg duha u sebi ima. Ako bi meni osobno smetalo sve to ili nešto slično, znači, evo, nažalost, nosimo u srcu mržnju, ono, malo prije sam objasnio kroz srce, da neki ljudi zaista se opredijele za života već za pakao. Primit ćemo još jedan poziv i onda idemo moliti. Hvala Nisu Marija. Halo. Navijeke hvalim. Evo. Navijeke hvalim. U studiju ste. Evo, želim posvjedočiti. Znači, samo nam budite kratki jer imamo doslovce 3 minute, moram završiti ranije emisiju. Evo. Može, hvala vam. Moj otac kad je umirao, godinama nije išao, znači od mladosti, od ne znam, 20-a godina do 53. godine kad je umro, nije išao u crkvu, bio je komunistom i kad je umirao, pao je u komu, znači više nije mogao ni govoriti, ni oči otvoriti, ni ništa, međutim cijelu noć je sklapao ruke na prsima, imao pun trbuh vode. Mama mu je micala ruke, on je ponovo sklopio ruke, ujutro je mama zvala svećenika da mu da bolesničko pomazanje i on se tada smirio. Znači, bez obzira što je živio i van vjere, on je kršten i primio i sakramente i sve, međutim kasnije u komunizmu odustao od toga. Evo, tako da svećenici puno puta nisu svjesni, kad sam zvala svećenika za susjedu za Svetom Duhu kad je bila, je rekao da on ne može bez privole obitelji. I da ono, ako ona ne želi to ili nešto, da to nije, ona se ne može ni spasiti. Drugi svećenik u Dubravi, kad sam zvala za uljaka koji je također pao u komu i nije više bio svjestan, nismo znali da će umret, bilo mu je bolje. Kad sam ga nazvala i rekla sam da se nije ispovjedao i tako, on je rekao neka budem s mirom, jer kad primi bolesničko pomazanje, ako više nije u stanju govoriti, to mu vrijedi kao ispovjed. Znači da. Svećenici imaju različite pristupe. Istina. I puno puta nisu svjesni zapravo kako mogu duši pomoć da ipak se spasi, da ne dođe u pakao, nego da. Eto, u čistilište i tako. Hvala. Slažem vam se. Hvala vama. Evo, mi ćemo sada ići moliti za naše pokojne, za sve nas žive i za milost posvećenja. Dobri Isuse, hvala ti večeras na ovome zajedništvu. Hvala ti Isuse što si nam otkrio što je to svetost. Hvala ti što si nas pozvao na blaženstva, da oni koji žive ta blaženstva bit će slični tebi, bit će tamo gdje si ti. Molimo te večeras, Gospodine, za sve naše pokojne, za sve članove naših obitelji koji su preminuli. Molimo te, Gospodine, da im budeš milosrdan, da ih dovedeš pred svjetlo svoga lica. Neka na današnji dan, Gospodine, sve duše u čistilištu koje čekaju, Gospodine, da pređu u život vječni, budu oslobođene. Neka po tvome milosrđu zadobiju život vječni. Molimo te, Isuse, evo večeras i za nas. Očisti naša srca, Gospodine. Daruj nam, Gospodine, srce koje vidi, koje osjeća, koje ljubi. Jer ti si, Isuse, nas pozvao da imamo čisto srce. Čisto srce koje imaju, oni će Boga gledati. Ti si, Isuse, rekao u psalmima, tko će uzići na goru Gospodnju? Onaj koji ima čisto srce, koji ima pravedne ruke. Zato te molim, Gospodine, i za nas, daj nam ispravnu vjeru, da radimo na svojoj svetosti. Molimo te, Isuse, evo, i za sve grešnike, za sve one koji su okorjeli u grijehu i koji su se predali paklu ovoga svijeta. Jer, Isuse, plaća grijeha je smrt, a dar vječni jeste život u tebi sa tobom. Molimo te, Gospodine, da večeras izliješ svoje blagoslov na sve nas. Daj nam milosti i snage, Isuse, da ustrajemo na putu posvećenja.
po jednostavnosti srca, da Tvoj Duh Sveti djeluje u nama. Molim Te, Isuse, vrati svaku izgubljenu dušu, svaku onu koja ne želi čuti o Tebi, o spasenju, koja se prepustila Isusa robstvu ovoga grijeha, čije srce okovano mržnjama, bijesom, razočarenjima, tjeskobama. Molimo Te za psovače, Gospodine Tvoga svetoga imena, neka budu oslobođeni robstva sovke. Vrati nas, Isuse, na pravi put. Daj da mi, Isuse, koji smo putujuća crkva, dođemo tamo gdje si Ti. To Te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Evo, cijenjeni slušatelji, bila je ovo još jedna emisija Duhovno-duhovite večeri. Bog vas sve blagoslovio, a vi koji budete htjeli preslušati emisiju ili ovu molitvu, možete je naći na mom YouTube kanalu Budi frajer i na YouTube kanalu Hrvatskog katoličkog radija. Božji blagoslov i do slušanja. Laku noć. Budi radostan. Budi duhovan. Budi duhovit. Jer utorkom u 20 sati vi slušate Duhovno-duhovite večeri.